Dobar dan, ja sam Tomislav iz Mikronisa i u ovom videu ću vam prezentirati jedan jako zanimljiv proizvod, više pomagalo, koje će riješiti bitan problem korisnika koji koriste slušalice, kao što vidite ove pred nama. Znači gameri i svi korisnici kojima je bitno koristiti zvuk na slušalicama i riješiti bitno pitanje kamo sa njima nakon korištenja. Ukoliko niste ponosni vlasnik jednog ovakvog računala kao što imamo na našem stolu, točnije Geparda, onda sigurno nemate predviđeni stalak za slušalice koji će vam definitivno olakšati život na stolu i normalno učiniti da slušalice budu ko nove duži period vremena. Normalno to nije bitno samo iz estetskih razloga i zbog urednosti na stolu, nego zato što i razne mrežice i zaštite na slušalicama se troše ukoliko nisu postavljene u neutralni, odnosno zaštićeni položaj, kao na primjeru koji vidite trenutno. I zato, ukoliko nemate takav stalak na kućištu ili računalo kojeg navedeno ima, tu na scenu stupa sljedeći proizvod koji ćemo u ovom videu i prezentirati. Kao što vidimo, kutija je već govori 1000 riječi, znači imamo napred nacrtan taj stalak, odnosno pomagalo koji će vam omogućiti red na vašem stolu. Jednostavna kutija sa oslikanim primjercima kako on izgleda sa raznih kutova, normalno gore gdje se može i objesiti u trgovini, i kutija će se sigurno pobrinuti da se uređaj ne ošteti u transportu. Idemo je odmah otvoriti da vidimo. Znači, jednostavno pakiranje u, znači, samoj vrećici i čak dobijemo i neke upute unutra. Makar ne znam koliko je bitne su te upute, ali očito sigurno za neke eule, kako postaviti slušalice, kako što bolje iskoristiti proizvod, pa normalno nije na odmet i baciti oko na taj dio. I nakon što uklonimo vrećicu, dolazimo i do samog proizvoda, znači doslovno stalka za slušalice. Sam stalak je optimalne visine za većinu slušalica na našem tržištu. S gornje strane ima natpis od proizvođača Speedlink, jednostavnog dizajna, crne boje i dopadljivog, znači neće izgledati ružno na vašem stolu. I kao što vidite, savršeno drži slušalice na mjestu kad ga iskoristimo za ono za što je namijenjen. Vrlo gornji dio je, kako je gumiran, se brine da ne bi oštetio naglavni dio slušalice, a na donjoj strani normalno noge se brinu za stabilan stativ, odnosno da ne dođe slučajno do možebitnog prevrtanja samih slušalica, tako da su vaše slušalice mirne i na sigurnom na ovom navedenom stalu. Dodatne informacije o ovom proizvodu svakako možete potražiti na našim internet stranicama www.mikronis.hr. Pa eto, ja vam se zahvaljujem na gledanju i do sljedećeg videa. Doviđenja.